Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Dalmacija moga oka. U današnjoj emisiji pogledajte reportažu o Etnografskom muzeju u Splitu. Imali smo se priliku upoznati sa stalnim postavom, radionicama za djecu te izložbom pod nazivom Bijelo na bijelom. U drugom dijelu emisije vodimo vas u Podstranu, gdje odnedavno djeluje konjička udruga Dalmacija Equino. A za kraj odlazimo do Kaštela. Pred crkvicom Svete Marte održana je tradicionalna manifestacija pod nazivom Sačuvajmo bijače u 21. stoljeću, u kojoj su sudjelovala djeca osnovne škole Bijači i osnovne škole Kneza Trpimira, kao i njihovi gosti. Etnografski muzej Split smješten je neposredno pored Peristila, središnjeg trga Palače, u zdanju koje već samo po sebi ima izuzetnu kulturnu te povijesno-graditeljsku važnost. Ovdje možemo vidjeti iznimno vrijedne etnografske zbirke koje nam predočavaju nekadašnji život Splićana, Otočana i Težaka Zagore. Etnografski muzej Split nalazi se u samom srcu grada i to ne bilo kojeg grada, nego carskog Dioklecijanova grada. Naši prostori, naši prizemni prostori u kojima održavamo izložbe zapravo su njegov stan. Stan u kojem je on boravio kao privatna osoba, privatni stan. I eto, igrom slučaja, ne znam već kako bi to objasnio, čime bi to objasnio, malo pomalo mi smo počeli uređivati ovaj prostor koji je, vidjeli ste i vidjet ćete još, zauzima stvarno veliku površinu. Tu su katkad neprepoznatljivi arhitektonski oblici. Vi često ne možete vidjeti, odnosno vidite da je jedan zid vanjski, a zapravo se nalazi unutar zgrade. Međutim, to je rezultat nadogradnje, više stoljetne nadogradnje ovoga prostora. Etnografski muzej Split prije nego što smo ovdje uselili, a to je bilo 2004. odnosno 2005. Svoj prostor je imao na onaj najpoznatiji prostor, je bio stara gradska vijećnica na pjaci i koji je bio stvarno neuvjetan, malen, nama nije odgovarao i sada možemo reći da smo i donekle zadovoljni, iako svakom muzeju nedostaje prostora, ljudi i novaca, uvijek. Svaki muzej, koliko god bio velik, uvijek mu te tri stvari nedostaju. Naravno da smo mi zadovoljni sa svim nedostacima koje donosi ovakav prostor u centru grada. Danas su vremenske neprilike takove da vam vlaga uništava sve kabele, sve instalacije. Međutim, mi se borimo s tim i naravno da još uvijek odnosimo pobjedu. U postavu muzeja predstavljena je etnografska građa koja je podijeljena u nekoliko zbirki. Likovna zbirka, zbirka nakita, oružja, škrinja, nošnji, jadranskog i dinarskog područja. Etnografski muzej je koncipiran na način da je u prizemlju u kojem se trenutno nalazimo, da u prizemlju održavamo povremene izložbe, a na druga dva kata nam je postavljen stalni postav i vidjeli ste na tavanu imamo radionice za djecu, učenike, goste, turiste. Vrlo često imamo američke profesore i turiste kojima držimo predavanja i u kojima se nekad održavali i rođendani, i nekakve zabave, kongresi. Jednostavno pokušavamo biti na navodnike tržištu, u čemu god možemo biti, a da se ono ne prodamo do kraja. Muzej samim svojim osnutkom 1910. godine sadržava mnogo predmeta koji su zapravo danas neuhvatljivi, danas oni ne postoje. Srećom smo osnovani 1910. godine, tada se još uvijek moglo skupiti mnoštvo bogatstva, osobito u odjeći i nakitu. I naš osnivač, Kamilo Tončić, pomalo nepoznat čovjek, ali veliki čovjek koji je zadužio Split, bio sam mu neki dan na grobu. Mislim, nedopustivo je da je čovjek jednog takvog kalibra ima grob kojemu grad se nije, ama baš ničim, odužio. Nažalost, on pada nekako u zaborav. Mi nismo dovoljno jaki da o njemu stalno govorimo i da neko pogleda taj naš trud, ali doće valjda vrijeme kad će doći malo pametni ljudi pa će malo više gledati. Znate, povijest je potrebna utoliko da nešto naučite od nje, ništa više. Dakle, on je
osnovao taj muzej, borio se i za, u Prvom svjetskom i u Drugom svjetskom ratu da se predmeti, eksponati ne odnesu, a bilo je pokušaja da se to odnese. I eto, nakon pravi muzej, dakle pravi moderni muzej etnografski, postaje nakon Drugog svjetskog rata, kada se počinju primati, zapošljavati etnolozi po struci i počinje nalikovati malo po malo tijekom vremena na ovo na što danas izgleda. Bogat muzejski program, veliki trud i rad svih djelatnika rezultiraju sve većim brojem domaćih, ali i stranih posjetitelja koji se žele upoznati s povješću naše Dalmacije. Turisti su zadovoljni jer su oni naučili na one hladne, bijele, neonske prostore. Međutim, ovdje je sve ovako na dohvat ruke, zidovi su originalni, prašina je originalna. Dakle, ovdje je sve originalno i ta nekakva toplina i onaj osmijeh kojim pružimo znanje jezika tu odmah na ulazu, zapravo ljude dovede nekako i mislim da su vrlo, vrlo zadovoljni. Naravno, naši stručnjaci muzejski rade, pa sad ne znam koliko se ja smijem hvaliti, rade najbolje po meni izložbe koje ja viđam. Kad pogledate koliko vi novaca uložite u nešto i što dobijete, imamo jednu veliku produkciju izložbenu, minimalno dvije izložbe godišnje, velike dvije izložbe i nekoliko malih. Ugošćujemo puno izložbi sa strane, imamo koncertne nastupe, isključivo su to jazz i klasika. Vidjeli ste, odnosno pričali smo o tome prije, imamo radionice u kojima upoznajemo djecu i strance sa nekakvim našim etno riznicom, osobito glazbenom. Veliki trud, naravno iskustvo i poznanstva sa svima koji se bave sa nečim sličnim čime se i mi bavimo, dovodi do toga da mi jednostavno pokrivamo kompletnu Hrvatsku u skoro svim segmentima u kojem etnologija može pokriti. Bogatstvo narodnog izričaja lako se iščitava već iz samog tradicijskog ruha, čiji značaj nije podrazumijevao samo onaj uporabni, već je gotovo svaki odjevni predmet primjer osebujnog folklornog izraza. Kroz nošnju se možemo upoznati sa životnim potrebama dalmatinskog puka za likovnim izražavanjem, a najrašireniji vid umjetničkog izraza u tekstilu upravo je vez. Izložba pod nazivom Bijelo na bijelo predstavlja vezilačko stvaralaštvo kao dio tradicijskog tekstilnog rukovodstva dalmatinskog zaleđa. Ovom prilikom u središte pozornosti stavlja se manje poznati segment tamošnjeg narodnog vezilaštva. Bijela vezena dekoracija na bijelim platnenim predmetima. Ona je postavljena za Svetog Duju i trajače zapravo je pripremljena i napravljena da je turisti tijekom ljeta mogu razgledat. Sad dok ne završi škola, vidjeli ste, gledaju je i školska djeca, gledat će još malo i nakon ljeta. I ovaj program je namijenjen svima, to baš je promišljeno, točno znamo kakvu vrstu izložbe radimo za turiste, odnosno za ovu glavnu sezonu, a kakve izložbe radimo za domaće goste koji su većinom onda od početka školske godine, dakle jesen pa i zimu do proljeća. Osim stalnog postava, svi posjetitelji mogu razgledati crkvu Svetog Andrije i vestibul. Ovaj trenutni stalni postav mora napomenuti da inače pripremamo idejni projekt novoga postava. Kolegica Vedrana, koju ste već upoznali gore u radionici, naša viša pedagoginja i viša kustosica Ivana Vuković pripremaju postav. On će se do kraja godine, dakle na tom papirnatom, odnosno idejnom rješenju, realizirati, a onda ćemo vidjeti dalje kako ćemo, hoćemo li uopće moći. A ovaj postav koji je sada, dakle imamo dvije etaže. Na prvoj etaži su nošnje i predmeti iz Dalmatinske zagore, na drugoj etaži su nošnje i predmeti iz sa obale. Mi to zovemo morske i zagorske, ali u svakom slučaju vrlo neobavezno, vrlo jednostavno iščitat, na raznim jezicima su legende i kažem, vrlo, vrlo, vrlo rijetko nam dođu, osim ako nisu baš nekakvi
osobiti ljubitelji dođu nas pitati za nekakve informacije, zapravo im damo sve. U sklopu razgleda muzeja imamo još dvije stvari, to je crkva Svetog Andrije, koja je u onome zapadnom dijelu, i imamo terasu vestibula na kojoj se ljudi i kad se dođu vjenčati, onda se dođu gore slikati i tako. Za male novce puno sadržaja. U muzeju se organiziraju i radionice za djecu, koje vodi viša muzejska pedagoginja i etnologinja Vedrana Premuš-Đipalo. Ovdje djeca imaju priliku kroz zabavan i edukativan program otkriti tajne koje muzej skriva. Pa evo danas su nas posjetila djeca drugašići iz osnovne škole Skalice. Naime, u muzeju provodimo već niz godina sustavnu edukaciju. U našem muzeju djeca mogu pogledati, znači, u stručno vodstvo, stalni postav, potom održavamo tematske različite radionice koje su vezane ili uz određene tradicijske blagdane ili uz teme koje možemo ponuditi, kao što su naše gostujuće privremene izložbe ili ponešto vezano uz stalni postav. Uglavnom, raznolika je ponuda. Pa evo, danas je bilo stručno vodstvo kroz muzej, malo smo imali neku vrstu pitalica. Potom smo, evo, upravo je završila pred kraje naša radionica slikavanja torbi od žutaca po uzoru na tradicijske torbe koje su se nosile i koje su oni u stvari već ranije vidjeli u muzeju, vidjeli te različite ornamente, nizanje ornamenata. Ono što je biti nama bitno, ne samo ta radionica, nego da prihvate muzej kao instituciju koja je dinamična, koja je zabavna, koje mogu puno toga naučiti. Znači da steknu naviku dolaska u muzej i u kulturne institucije uopće. U sklopu ovog posjeta djeca su imala iznimno zanimljiva pitanja. Bilo je zaista puno pitanja, sad ne mogu se ovaj tren sjetiti, ali evo, je bilo jedno užasno smiješno pitanje kada su vidjeli neku gospođu na jednom uvećanom likovnom prikazu, ženu, gospođu u narodnom nošenju. Momak je pitao zašto tako veže kosu da joj se vidi cijelo čelo. Mislim, stvarno ima tako smiješnih pitanja, ali uglavnom i one koje su vezani konkretno, zašto su služile škrinje koje su izložene u muzeju, zašto su kubure, odnosno pištolji koji su izloženi tako ukrašeni, tko je radio drvene rezbarene predmete, niz je pitanja. I ova djeca danas su zaista su pravi poticaj za rad. Mi u biti imamo svakodnevne radionice i stručno vodstvo radionice, predavanja. Sad imamo u petak i glazbenu radionicu, u ponudi je 19 različitih radionica. I skoro svakodnevno održavamo te radionice i moram evo reći da su unaprijed veći termini, unaprijed 2-3 tjedna su termini rezervirani. Tako da sve ono što zanima nastavnika, učitelja mogu pogledati na Facebook stranici ili na web stranici našeg muzeja. U osnovnoj školi Skalice učitelji veliku pažnju posvećuju kulturnom obrazovanju djece upravo kroz ovakve posjete. Inače, u drugom razredu učimo o kulturnim ustanovama i svakako u svakom putu u drugom razredu vodimo djecu i ovdje u Etnografski muzej. Ne samo u razgled, nego i s obzirom da imaju radionice jako kvalitetne, djeca se tome raduju, nešto novo i nauče i savladamo na neki način i taj obrazovni program. Tako da smo i djeca i mi jako zadovoljni, a suradnja traje već godinama, tako da svaku generaciju dovodi. Ne samo u drugom, pa i u trećem i u četvrtom razredu, ovisi o sadržajima nastave prirode, društva, likovne kulture, dakle pokrivamo više područja. A s obzirom da vodim i grupu, male dizajnere, onda i manje grupe dovodim na likovne radionice ovdje, tako da smo baš zadovoljni. Ipak je to drugačije nego u razredu, doći i vidjeti, to je ipak tu nama u gradu nešto nauče novo i oni su baš prezadovoljni sa svima skupa, i razgledom i radionicom. Muzej kao dio socijalne sredine može biti značajan čimbenik razvoja i zanimljiv prostor izvan obiteljskog odgoja djece. Muzejski prostori mogu funkcionirati kao mjesto za igru i učenje od najranije dobi. Pa evo, čujem da su djeca već u vrtiću bila, tako da što ranije počnu, mislim da je jako važno i upozna se s našom baštinom, ali ujedno i kultura ponašanja, što je jako važno u kulturnim ustanovama. Tako da i jedno i drugo pokrivamo.
poznati hrvatski glazbenik Jadran Vušković, nekadašnji član grupe Daleka obala, u sklopu programa za Dan muzeja, zajedno s glazbenikom Oliverom Rogošićem, odlučio se na prezentaciju tradicijskih glazbala. Ja i moj prijatelj Oliver Rogošić radimo prezentaciju hrvatskih tradicijskih instrumenata sa područja Dalmacije. Dakle, tu spada mandolina, ljerica, gusle, diple, diplica i u principu prezentiramo naše tradicionalne dalmatinske napjeve izvođene na originalnim instrumentima. Time mi imamo jedan svoj program u okviru ministarstva, recimo djelujemo kao umjetnička organizacija Artis i to je program sačuvanja nematerijalne kulturne baštine. Ljudi to rijetko imaju prilike vidjeti, pogotovo instrumente na takvom okupu, to već vidimo i djecu kako u principu osim gitare ne znaju ništa, jeli, a stranci pogotovo, tako da tu će imati šta vidjeti. Mi ćemo biti u tradicionalne nošnje, ja u Splitsko, Oliver u Dugopoljsko i izvodit ćemo svirku tako da će tradicionalni instrument imati, znači, ulogu solo instrumenta u pratnji gitare koja može ritmizirati kroz harmoniju. Koliko je na takav način važno sačuvati tradiciju od zaborava? Evo, baš konkretno možda na primjer ovih tradicijskih glazba. Pa uvijek je bitno sačuvati tradiciju od zaborava u svakom pogledu, ne samo u glazbenom. Jer evo, što je na primjer dan u Nizozemskoj se nizozemski jezik počeo gubiti, ljudi su počeli iz praktičnih razloga govori engleski, onda se cijela njihova ta tradicija nizozemska počela raspadati i sada ulažu velike napore ne bi li ljudi ponovo počeli pričati holandski. Tako da ja mislim da se to nama neće dogoditi jer mi polažemo računa o našoj baštini. Ljubav prema glazbi pratila ga je od malena, okušao se u različitim žanovima. Tradicijska glazbala dio su naše bogate baštine koja će i dalje živjeti zahvaljujući upravo ovim vrijednim ljudima. Evo pa ja još kad dite sam svirao u mandolinskom orkestru u kulturno-umjetničkom društvu Filip Dević pod ravnanje maestra Rajka Kraljevića. I tu sam i upoznao Olivera negdje kroz to vrijeme, onda sam se normalno počeo baviti rock glazbom kao i svi mladi ljudi. Imao svoje bendove, u tome je napravio karijeru, međutim evo ovo se sada vraća, jeli? To uvijek ostaje prisutno. Već godinama s ljubavlju prema svojoj baštini Jadran Vušković nastupa na prigodnim manifestacijama, te tako njeguje običaje i održava tradiciju sviranja na starim tradicijskim glazbalima, kao što su diple, gajde, gusle i ljerica. Tako je, ljerica se znači svira na dubrovačkom području, poznat je ples linđo koji je u biti poskočica, jeli, ali tu su još i recimo i diple koji imaju mišinu pa je ljudima jako malo neobično vidjeti dalmatinske dvojnice recimo koje se sviraju u Dalmatinskoj Zagori kao i diplica, dakle puhači instrumenti pretežno što nije tradicija ovdje kraj mora, ovdje se sve bazira više na mandolini i više glasnom pjevanju, a tamo opet imamo i skroz drukčije ljestvice, slaganje glasova, tako da je to jedno veliko bogatstvo, znači te nacionalne baštine u samoj Dalmaciji. Izvodimo mi sa područja čitave Hrvatske, ali sad ćemo se trenutno bazirati na tome. Zidovi ovog muzeja čuvaju tajne života unutar carske palače. U sklopu muzeja možemo posjetiti vestibul. Kružni vestibul je prolaz unutrašnja vrata prema peristilu. Rekonstruirano rimsko stubište vodi na renesansnu terasu obitelji Natalis Božičević, smještenu na južnom obodu nekadašnjeg svoda vestibula. Na samom vrhu pruža se prekrasan pogled na grad Split i otoke. Nijedno društvo ne može opstati bez svoje kulture, jezika i običaja. Od iznimne važnosti njegovati i čuvati kulturnu baštinu i što je moguće bolje prenijeti je budućim naraštajima. Jahanje je uzbudljiv i ekstreman adrenalinski sport ako se odvažite na brzo galopiranje, preskakanje preko potoka ili spuštanje niz letvicu. No ako ste radije tip za lagano kaskanje, ono može biti odličan spoj rekreacije i opuštanja. U svakom slučaju, na leđima konja zaboravit ćete svakodnevne obveze i ponovno osjetiti da ste dio prirode. Druženje s tim plemenitim životinjama usrećuje čovjeka i podiže mu samopouzdanje. S jedne strane brinete se o njima, a s druge morate naučiti kako vladati tim snažnim stvorenjima i naučiti ih kako da slušaju vaše zapovjedi. Nalazimo se u podstrani na ranču udruge Dalmacija Equino gdje smo se imali priliku upoznati i naučiti nešto novo o ovim prekrasnim pasminama. Pa udruga je dobila prepoznatljivo ime, tako da nas
srstaju po samoj lokaciji regiji gdje radimo, a drugo ekvino je međunarodni izraz o konjičkoj vještini. To je bio jedan smisao tog imena, a drugi smisao bio da je još od stare antike postala laka pješadija i pri rimskom carstvu koja se isto zvala Dalmacija ekvina. To su bili laka pješadija od Ilira, Dalmata. Po tome smo dali ime. Kada je udruga započela s radom i na kojim manifestacijama se sudjelujete? 1.4. prošlu godinu smo tek počeli sa radom, znači evo tek je prošla skoro malo više nešto godinu dana. Okupljamo za sada oko nekakvih 40-ak standardnih članova, uglavnom djece u našoj školi jahanja. Tako da evo, nešto sam počeli sad raditi sa odraslima na drugoj lokaciji, tako da sad dižemo i taj nekako nivo konjičke vještine ovdje u Dalmaciji. Na koji način možemo djecu poznati svojim plemenitim životinjama i njihovim velikim doprinosom u ljudskom životu kroz povijest? Pa dobro, konji su uvijek bili nekako vezani s ljude ili za putovanja, za transport, kasnije nažalost za vojsku, ali konji služe također i u sportu, rekreaciji, terapijskom jahanju. Velika je korist, mislim, od konja. U zadnje vrijeme se to opet nekako nešto malo diže, mada to nije dobro organizirano, realno gledajući od strane države, nije dobro pokriveno, malo su čudno zakoni pisani biti. Praktično za baviti se konjima u Dalmaciji je teško dobiti ikakve poticaje iz razloga što po jednom konju moraš imati 1 hektar oranice ili pašnjaka, što je apsurd. Vidimo tu i mnogo djece, kako su oni prihvatili ovu vašu udrugu, evo vidimo da uživaju ovdje, možemo to tako reći. Djeca, hvala Bogu, vole životinje, pogotovo te konje, a sada malo kad bolje pogledamo, ovdje u blizini Splita i nema ovakvih sadržaja, tako da smo mi sad praktično jedini. Radimo ovdje na području općine Postrana, obe dvije lokacije su na području općine Postrana. Ovdje smo u blizini, znači, velikog gradskog središta, znači i Splita i Postrane, blizu je Solin, Kaštela. Nalazimo se kilometar od mora, na šetnici uz rijeku Žrnovnicu, također idealno za turiste. Ko se sve može priključiti? Evo, može li neko ko prvi put želi se okušati u jahanju doći kod vas ili mora biti član? Kako to točno ide? Pa iskreno, mi bi najviše volili da sami stvaramo svoje buduće članove, znači koji su prošli nekakvu školu jahanja kod nas, jer to je nekakva garancija da će ti ljudi ostati. Zanima nas, znači, zanima nas u nekoj perspektivi, znači, stalni članovi koji će rasti zajedno sa klubom, a mi ćemo ih pratiti kroz razne seminare, polaganje za licenci pri Konjičkom savezu i tako. Znači, ovaj turistički aspekt, jer postoji možda da se organizira nekakva grupa ljudi koji bi evo, htjeli možda ovdje baš uz Žrnovnicu napraviti evo, nekoliko krugova? Je, kako ne. Radimo sa turističkim agencijama, eto, imamo nekakvu suradnju sa turističkim zajednicama, znači i Postrane, Splita i županijskom turističkom zajednicom. Postoje veliki interes turista, znači za terenski jahanjem koji se nalazi na gornjoj lokaciji gdje naša staza počinje od bivšeg kamenoloma Lavčević i ide tamo prema staroj gornjoj Postrani, a možemo doći do starih duća. Znači, cijela lokacija gleda prema moru, tako jako zanimljiv pogled od gore i prema Bračkom kanalu, gradu Splitu, praktično dođemo do Omiša. Evo da se još malo osvrnemo, koje su to pasmine koje imate, koliko konja imaju tako? Za sada imamo 13 konja raznih vrsta, znači evo ovdje vidite sada ova bijela sa flekicama, to je američki paint kobila, ona je oždrivljena u Francuskoj, iza ide ovaj kastrat crveni koji je miješan Holštajn sa bosanskim brdskim konjem i iza ide ovaj manji, on je miješan hladnokrnjak i poni. Tu još imamo konje u mješavini poni arapskih konja, a na gornjoj lokaciji imamo čistokorne arapske konje. Pa najrasprostranjenije ako gledamo naše vrste, to je ovaj posavski tegleći konj. Ima to ih galopera tu gore po Sinju, uglavnom jesu engleski i punokrnjaci, galoperi. Mješavina bude toplokrnjaka, biti nekako toplokrnjaci mislim da su u najvećem broju zastupljeni u Hrvatskoj. Na koji se način danas mogu pripitomiti konji i koje tehnike vi koristite? Pa dobro, konji se najlakše pripitome dok su mali, dok se još dreba, tako da budu stalno u kontaktu sa ljudima, da se naviknu na i druge konje, da se socijaliziraju, na druge životinje, na zvukove,
Oni moraju biti cijeli dan u dodiru sa ljudima, iskreno, jer onako kad se drže na otvorenom pašnjaku, to je polu divlji konjova. U doticaju s drugim ljudima, vidit ćete kasnije, ždrebat kako je mirna i sama prilazi čovjek. Polako, nema nikakve sile, a lagano se isto tako nauči na oglavinu, kasnije na sedlo. Kasnije se nauči na sedlo. Ajde. Tako da radi se sve malo pomalo sa njima. To je više na bazi povjerenja se radi, nema tu nikakve sile. Onaj ko radi na silu, ne znam, taj ide slomit konja, taj konj opet kasnije zna okrenuti opet nakon drugu, na agresiju kakvu. Za jahanje gotovo da nema dobne granice. Djeca mogu sjesti na konja već nekoliko godina, a jahati možete cijeli život. Preporuča se kao odlična terapija, ne samo za tijelo, nego i za duh. U udruzi Dalmacija Equino djeca imaju priliku naučiti tehnike jahanja i komunikaciju s ovim prekrasnim životinjama. Već godinu dana otprilike jašen i odlučila sam se jahat zato što to stvarno volim i to sam od uvijek htjela jahat. Možeš mi reći nešto o ovome tvome dadi, je tako? Dado, znači, on je najpametniji konj, ja moram reći odavde, on zna samo otvara vrata i tako da, da. I onda otvori svima i eto, njega ako nauči jahat, onda stvarno zna jahat, zato što je pametan i ide ono. Jesi ga to možda ti naučila? Ne, sam, pametan je dosta. U prošlosti, dok su ljudi usavršavali tehnike jahanja i upoznavali sposobnosti konja, došli su do ideje da sve to na neki način olakšaju. Tako je nastala oprema za jahanje, a razlikujemo osnovnu i dodatnu opremu. Ima sedlo, ima podsedlica, i kolan, i stremen, i uzde, i tako. No, i sad, kakva je tehnika? Znači, kako kreneš s njim, kako ga zaustaviš? Znači, krenemo, lagano ga taknete petama i onda on krene, a zaustavite ga, samo malo povučete i date se nazad. I onda on stane. A ako želi možda brže jahat? Onda ga opet taknete nogama i on krene u kas, kenter, galop. Tako. Osnovne vrste hoda konja su korak, kas i galop. Svaki od ovih načina kretanja ima i svoje podjele, a uz to još postoje i pasmine konja koje imaju sebi svojstvene načine kretanja. Znači, kas, noge idu u paru, njegova ova prednja i ova zadnja idu u paru i tako obrnuto. Kenter, znači, on promijeni skroz njegov ritam, a galop je samo malo brži kenter. Malo, dosta brži. Jahanje je sport koji zahtjeva suradnju između jahača i konja, te puno više vremena, strpljenja i znanja nego u ostalim sportovima. Morate znati komunicirati s konjem i razumjeti znakove koje vam daje kako biste mogli riješiti moguće probleme koji se pojavljuju. Da bi rezultati bili što bolji, svakom konju treba pristupiti individualno. Marijeta Zeljko pomaže svom ocu u klubu i na taj način iz dana u dan ima priliku naučiti puno toga o ovim pametnim i prekrasnim životinjama. Pa treba ih se u početku ovako dok su maleni mazi cijelo vrijeme, pa je malo četkama četkat, dizati noge gori doli i tako sve. Ovo je Bakardi, sad ima 2 godine, još nije u jahanje, ali je još beba. Kada je on spreman za jahanje? Kada napune 3 godine. Što konji vole najviše jesti? Najviše vole mrkve, ali vole zato šećer i jabuke. Vole zob i tako djetelinu i sve te zelene stvari. Znači, ako bude dobar, onda ga nagradiš sa kockom šećera, ali tako? Da. Konjička udruga Dalmacija Equino smještena na 2 atraktivnim lokacijama, jednoj na obali ušća rijeke Žrnovnice, a drugoj na platou bivše kamenoloma. Spoj prekrasne prirode i životinja u prirodnom ambijentu privukle su već veliki broj ljubitelja te kombinacije. Ova vrsta relaksacije idealna je za sve užurbaniji ritam života. Pred crkvicom Svete Marte održana je tradicionalna manifestacija pod nazivom Sačuvajmo Bijače u 21. stoljeću, u kojoj su sudjelovala djeca osnovne škole Bijači i osnovne škole Kneza Trpimira, kao i njihovi gosti. Projekt je to koji čuva spomen na glasovitu darovnicu Kneza Trpimira Splitskoj nadbiskupiji, u kojoj se po prvi puta spominje ime Hrvat uz titulu vladara. Projekt je od strane učenika i djelatnika osnovne škole Bijači pokrenut 1999. godine s ciljem očuvanja povijesne, kulturne i prirodne baštine povijesnog lokaliteta.
Izuzetno smo zadovoljni jer smo tijekom ovih 19 godina okupili veliki broj djece i osnovne škole Bijač i osnovne škole Kneza Trpimira. Okupili smo veliki broj prijatelja, naših dragih gostiju, pjesnika, arheologa, muzejskih savjetnika i svih drugih ljudi koje privlače ljepota ovih naših povijesnih Bijača, tako da smo ostvarili i kulturne ciljeve, i zaštitu kulturne, povijesne, geografske baštine. Manifestaciju prati kviz koji provjerava znanje učenika o Bijačima. U početku su to bile ove dvije škole, Bijači i Kneza Trpimira, a sad su nam, tako reći, sve kaštelanske škole i ove godine je bila i škola majstora Radovana iz Trogira i ono što me veseli da se taj val dobrih vibracija širi i na druge, a mi volimo na ovaj način našu domovinu, na način da je djeca upoznaju, da znaju odakle je krenio prvi spomen imena Hrvat, davne 852. godine 4. ožujka, kada je zapravo i dan škole i Bijači i Kneza Trpimira i dan grada Kaštela. O povijesti Bijača govorio je Tonči Burić, a stihove na Čakavici kazivao pjesnik Miroslav Luketin Sarajčev. O Bijačima se može puno toga kazati, ali ono što je za nas najvažnije za školski program i uopće je to da je ovo jedna od ključnih misionarskih postaja franačkih kada je carstvo Karla Velikoga inkorporiralo Hrvatsku kneževinu u svoj imperij. Tu su došli misionari koji su obavili onaj ključni završni čin pokrštavanja Hrvata, koji su sve do tada održavali dijelom i svoju pogansku religiju s kojom su došli iz pradomovine, iz zakarpatskih prostora. I sa tim dolaskom misionara ovdje u Bijače i u Rižinice kod iznad Solina, gdje je knjez Trpimir doveo benediktince, na ovom dijelu, dakle na prostoru nekadašnje Kliške županije ili u Ninu konkretno, uvedeni su franački sveci. Ne smijemo zaboraviti da je Sveta Marta tipični franački titular svetački. Za mene to znači da sam među mladosti, među dicom, a na starome lokalitetu. I lipo mi je ovdje s njima. Ja već sam ja do sad bio jedan put ovdje. I jednu svoju pismu ću reći iz zbirke koju sam objavio i to je moj obol današnjem događanju. Čakavicom se bavim od rođenja jer je osjećan. Na njoj se u mojoj kući govorilo i ja je nastojim primiti na svoju dicu, ali ne ide mi gradivo. Nova su vremena došla, nove tehnologije i barem nekoga od te dice da uspijemo zainteresirati, onda smo napravili puno. I ovo je upravo ta manifestacija, jedna od koju osnovna škola Bijači pokreće i to mi je drago, zapravo. Ovdje sam došla kako bi rješavala povijesni kviz i upoznala odakle je naša škola dobila ime. Dobro smo se zabavili i družili s našim vršnjacima. Znači, vamo sam došla upoznati malo povijest naše škole, kako je ona nastala i bilo mi je jako lijepo i još sam više vesel pošto smo pobjedili ovdje, ali bitno je sudjelovati. Ja sam došao ovdje zato što želim znati odakle je naša škola dobila ime i povijest cijelog ovog kraja. Super smo se zabavili na kvizu, iako neke stvari nismo znali, ovo je super rezultat koji nismo očekivali. Izvan ovog našeg nekako lokalnog zavičaja se malo radi na toj temi i mislim da bi to trebalo i promovirati više i udžbenicima, tako da djeca evo dolaze, obilaze ovaj dio, jer kako je rekao jednom dom Vlado Strikić, da su Bijači blizu Zagreba, bili bi oltar domovine. Na ovom su lokalitetu hrvatski kraljevi iz dinastije Trpimirovića imali svoje posjede. Ovo im je bila druga lokacija gdje su stolovali pored Klisa. Crkva je više puta bila rušena u borbama koje su se tijekom stoljeća vodile ovdje. Nova je crkva izgrađena u 17. stoljeću nedaleko od starih temelja. Učenici osnovne škole Bijači pod vodstvom ravnateljice Jadranke Šošić te svojih učitelja svake godine kontinuirano posjećuju ovaj prostor koji je od iznimne povijesne važnosti. Ovo je najbolji način da se u kolektivno pamćenje naroda utisne važnost sjećanja na naše pretke i s poštovanjem prema njima nastavi graditi naša domovina. U
parku prirode, netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora. U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Na drevnom lokalitetu, mjestu mitova i legendi. Otkrijte Butik Hotel Vruja Resort. Veličanstveni dragulj na skrovitom rajskom žalu. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zalizcima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zalizke, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Fjok, kurdila ili kurdela, merlo, sve su to zanimljivi dalmatinski nazivi za modne detalje. Fjok je ukrasna vrpca, kurdela ili kurdela je vezica, vrpca za nešto vezati, merlo je čipka, koja je najprepoznatljiviji detalj, predstavlja umijeće, odnosno ručni rad određenog kraja. Slična je talijanskoj riječi merleto, a u nekim našim krajevima, primjerice otoku Pagu, ravna je umjetničkom izričaju, te predstavlja brend. Vi se dugo godina bavite modom, pratite modu, posebice s naglaskom na folklor. Pa nam nešto kažite koliko su zapravo važni ti modni detalji. Detalji su važniji od same baze. Jer možete na vrlo jednostavnu haljinu, to mlade žene, naše djevojke znaju to i to obilato koriste. Sa detaljima naprave pravu kreaciju. Jer ne mora biti sve od čipke. Može biti samo detalj. Naši stari, kad su spremali nam dote, moja mater ili bake i tako dalje, onda u doti je trebalo biti posteljina, lacuni, koji su imali inkaš. To se kukičalo ručno, a inkaš znači da ima dva živa kraja i on se ubacuje u intimelu ili u vrh lancuna. Znači, čipka je i kukičanje jako prisutno u svim fazama života. Takozvana paška čipka je bogatstvo nas svih skupa. To je prekrasno nešto. To je malo ko u svitu ima. Imate i časne sestre koje od lista agave rade čipku. Znači, čipka može biti rađena, zavisi o mašti i osobi koja to radi. Ali naše žene, po Slavoniji, Zlatovezi i tako dalje, mi smo jedna škrinja puna bogatstva, folklornog bogatstva u detaljima. Ja? Prije se više radilo ručno, ali sad se služi najviše po zamanterijskim trakama. Možete kupiti jedan slamnati šešir i na njega nadodati malo merla. Isto sa vrlo malo truda dobili smo jedan romantični šešir, onako bi bio gol. Znači, razlika je u tome što u selu ili u urbanim sredinama, već na poselima, se je radila kukićana čipka i inkaš. I svi detalji koji su trebali, naročito spominjem za udaju mlade cure, onda je trebalo sve ručni rad biti. To je čipka koja ima, rekli smo, inkaš takozvani, on se aplicirao
u lancu, u intimelu, to se radilo uglavnom u seoska domaćinstva. Grad i danas i splitska nošnja obiluje čipkom koja je se dobivala iz Venecije. To je već druga priča. Sada se uglavnom toliko pristupačne čipke, pozamanterijske, tvorničke, da je to više nema potrebe za inkašima, za merlima i za onim našim starovinskim ovim tabletama po mormarima, po komonima i tako dalje. Riječ fjok slična je mletačkom izrazu fioko, te talijanskoj riječi fiore, koja znači cvijet. U svakom slučaju, važan je modni detalj u raznim narodnim nošnjama, ali i haljinama. Dalmatinski fjok, odnosno ukrasna vrpca, on može biti veliki i mali, može biti detalj nekoga građanskog odjela, isto tako i narodne nošnje. Evo vidite, sad ste mi postavili jedno vrlo zanimljivo pitanje. Jučer sam imala u posjeti jednu mladu djevojku koja ima maturalni ples. Imala je krasnu haljinu i ona meni kaže, ja bi volila da ovaj V izraz na leđima nešto prati. Pratio je fjok. Stavili smo traku, zavezali fjok i ta mlada djevojka je s leđa gledano savršena. Bez tog fjoka bi haljina bila malo tužna. Fjok ju je oživio. Kod splitske nošnje fjok ima vrlo važnu ulogu, jer on nije poseban, ali je drugčiji. Pariti se da je traverša kao puno, puno važna jer je lipa, jer je izrađena i tako. Međutim, kad pogledaš s leđa pa vidiš oni fjok, ja sam napravila onu moju kreaciju Hrvatica koja je dobila puno komplimenata i tako dalje. I ja sam na njen fjok stavila hrvatski grb. Znači, fjok je zastava naše domovine. Eto, uzmimo tako velike riči da sam rekla. Sa jednim detaljom na fjoku te kreacije. Fjok može biti sa jednom malom medaljicom, jednim močima koje ćete imati uz zase. Neka bude uz te moči jedan mali fjok. Prema tome, fjok je uvijek lijepo vidjeti i u svakom momentu. I kad je korota, jedna crna marama ili šudar sa crnim fjokom sa strane ili veleta koja je udovice pokrivala, jer više se velete ne nose, uvijek je bila vrpca vezana oko šešira, oko velete. Znači, te pozamanterijske trake su jako važne pri kreiranju odjeće. Arhaizam kurdela ili kurdila, vrpca, traka za vezanje, vezica, koristila se kao važan modni detalj u donjem rublju, te haljinama i odjelima, ali isto tako i za cipele. U Dalmaciji više govorimo špigeta, što je također slično mletačkom, odnosno talijanskom izrazu. Isto tako, zanimljiva je i dalmatinska riječ grop, odnosno čvor. Dolazi od talijanske riječi gropo. A to je onaj poznati dalmatinski grop na špigeti. Naprimjer, imam sad na cipelama roza špigete. To je kurdila koja je našla svoje mjesto u mojim cipelama. Evo, na primjer, ovdje imate jedno tkanje, u stvari tvorničko tkanje Hrvatskog Zagorja. Jel? I takva trakica na ovom podlozi može biti krasna polša na jednoj ludoj košulji, uzmimo širokoj. I daje joj jedan moment etno, jel tako, a isto tako i stvar ukusa. Jer ta bluza, taj rukav dugi, bez ovakve jedne lipe polšice, bio bi malo gluh. Ovo su samo neki najznačajniji modni detalji jer ima ih puno, kao i njihovih naziva, što je također jedno kulturno bogatstvo. Dragi gledatelji, došli smo do kraja emisije Dalmacija moga oka. S vama smo ponovno za 2 tjedna, a do tada srdačan pozdrav i ostanite uz program Televizije Jadran.